A Tereza je neki sasvim, ona je žena vatra, ona mora neku stvar koja je onak baš jako nabrijana, energična, hiperaktivna. I ona uvijek ima. To si zamišljam da ona bi recimo, ona te probudi iz mrtvih, doslovno, znači, sa svojim... Dajte Mato. Ona bi na primjer pjevala kad si sretan. Hvala. Evo. Dajte još malo. Došao bi s rukom u džepu. Niste ustali, znaš ono. A ne morate, ostavite si. Ovako bih. Kad si sretan, lupi dlanom ti odlan. Kad si sretan, lupi dlanom ti odlan. Kad si sretan i kad te želiš, drugim dijeli treću svu. Kad si sretan, lupi dlanom ti odlan. Kad si sretan, pustima, podsjetaj ti. Kad si sretan, pustima, podsjetaj ti. Kad si sretan i kad te želiš, s drugim dijeli treću svu. Kad si sretan, pustima, podsjetaj ti. Onda bi malo digla tonalitet. Kad si sretan, koljena, podopše ti. Kad si sretan, koljena, podopše ti. Kad si sretan i kad te želiš, drugim dijeli treću svu. Kad si sretan, koljena, podopše ti. Kad si sretan, lupi nogama u pod. Kad si sretan, lupi nogama u pod. Kad si sretan i kad te želiš, drugim dijeli treću svu. Kad si sretan, lupi nogama u pod. Mato, stani. Onda bi ga malo i ubrzala, ona voli akcelerirati i malo bi povisila. Kad si sretan, vihni glasno tad, hura! Kad si sretan, vihni glasno tad! Kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu. Kad si sretan, vihni glasno tad, hura! Jo, nije lako biti Tereza. A onda bi Tere naša malo usporila i malo bi dala šoto voće emocije. Kad si sretan, ti ponovio ovo sve. Kad si sretan, ti ponovio ovo sve. I onda a tempo. Kad si sretan i kad želiš drugim dijeli treću svu. Kad si sretan, ti